Ministar prostornog uređenja, prometa i komunikacija te zaštite okoliša Adnan Šabani danas je posjetio općinu Kakanj kako bi razgovarao o poboljšanju sistema zbrinjavanja otpada na tom području. Radni sastanak je održan u prisustvu načelnika Mirnesa Bajtarevića, a glavna tema razgovora bila je mogućnost izgradnje moderne sortirnice otpada. Ministar Šabani naglasio je potrebu za efikasnijim sistemom upravljanja otpadom koji će osigurati čišći i zdraviji okoliš za građane. Ministarstvo koje vodim posvećeno je podršci projektima koji doprinose zaštiti okoliša, a izgradnja moderne sortirnice otpada donijela bi značajan doprinos zaštiti okoliša, istovremeno potičući ekonomski razvoj i otvaranje novih radnih mjesta, istakao je ministar Šabani. Nakon sastanka ministar i načelnik posjetili su općinsku deponiju Bare kako bi se direktno upoznali sa trenutnim stanjem i izazovima vezanim za zbrinjavanje otpada na terenu. Uz to, ministar Šabani je istakao svoju predanost uspostavi bliske saradnje sa lokalnim vlastima kako bi se osiguralo uspješno provođenje planiranih mjera za očuvanje okoliša te kako bi se osigurala dugoročna održivost sistema upravljanja otpadom. Ova posjeta predstavlja važan korak prema boljem razumijevanju potreba lokalne zajednice i razvoju konkretnih planova za unapređenje sistema upravljanja otpadom u općini Kakanj, ali i cijelom Zenčko-Dobojskom kantonu, navedeno je u informaciji koju smo dobili iz pres službe ZEDO kantona.